Sve do pojave kompjutora šah je bio najprestižnija ljudska misaona i strateška igra. Borbe za prvaka svijeta bile su atraktivne kao i one u boksu. Već u ranim inačicama osobnih računala pojavile su se kompjutorske verzije šahovske igre. Napretkom računalnih tehnologija napredovali su i šahovski programi, sve dok nije konstruirano IBM-ovo superračunalo Deep Blue, duboko plavo, dovoljno snažno da izazove na meč čak i svjetskog prvaka Garija Kasparova. Deep Blue nije samo izazvao, nego je u prvom susretu 10. veljače 1996. i pobijedio. I'm quite unstable as any human being, you know, I could be upset by something, you know, the weather could be bad, you know, there could be so many other factors. And the moment I make mistake with this machine, you know, the moment I make mistake, I mean, I could be, I'll be out of the game. Deep Blue dobio je prvu partiju, ali je s ukupnim rezultatom 4:2 pobijedio čovjek. Kompjuter je zatražio revanš i sljedeće godine u lipnju poboljšano računalo novog imena Deeper Blue, dublje plavo, senzacionalno je pobijedilo najboljeg svjetskog šahista. Novo računalo imalo je sposobnost izračunavanja 200 milijuna šahovskih pokreta u sekundi i moglo je predvidjeti i kalkulirati sve moguće kombinacije u sljedećih 20 poteza. Poslije tog meča izbio je skandal jer je Kasparov ustvrdio da je prevaren, pa je zatražio da mu se pokažu skripti rada računala kako bi dokazao da su računalu šaptali ljudi, odnosno šahovski velemajstori. IBM je odbio zahtjev. Do trećeg susreda nikada nije došlo, pa je sraz najboljeg čovjeka protiv najmoćnijeg stroja ostao neriješen. Poslije Deeper Blue-a više nikada nije konstruirano hardverski tako snažno računalo, a razvoj šahovskih programa preusmjeren je na softver. Ipak je održano još nekoliko mečeva svjetskih prvaka i šahovskih programa. U najpoznatijem srazu godine 2006. slavio je njemački program Deep Fritz protiv svjetskog prvaka Vladimira Kramnika.